Evo još jedne recenzije figure akcione. U pitanju je figura Gormita, crtanog filma relativno novijeg datuma, ako računamo od mog dana rođenja. Figura rađena u Hong Kongu. Evo ovdje može da se vidi uvozim za Hrvatsku. Ovo je neki, ne znam, šumski zemaljski gormit. Ovdje ako se stisne ovaj pojas, ovaj deo grudi ovdje svetli žuto i ovaj dragulj na čelu žute boje. Pošto nema baterija, to trenutno ne radi. Evo ga, ovdje su. Čekajte u stvari da provjerimo, možda će i da radi sad kad smo prekid, ovaj prekidač okrenuli. Ne, neće. Eto, u svakom slučaju velika, prilično velika figura. Može se pokretati ruke i noge. Kupio sam je prilično jeftino, s obzirom na veličinu na zemonskom buljaku, zapakovano u kutiji, tako da, iako ne znam koju, koji lik predstavlja, iako ne gledam i nisam nikad gledao taj crtani film, lepo je urađena i tako da smo je uzeli za kolekciju. Eto toliko.